Rijetko kada u jednom prostoru imamo prigodu pogledati retrospektivnu izložbu koja obuhvaća više od pola stoljeća jednog umjetničkog života. Upravo je takva izložba autora Vladimira Đanka iz Osijeka. Moja izložba intimna, posvećena je i čak i Božiću, ima i sakralni dio. To je slikarstvo koje je lagano slikano, ljudski su tu, tu su portreti, tu su figure, tu su ljudi, pejzaži, intimni, lagani, različiti tehnika. Ono što povezuje sve te motive je život u portretima, mjestima, događajima. Đanko je autor koji za sebe ima popriličan slikarski staž, naime stvara od početka 60-ih godina. Početak karijere obilježio je scenografski rad u Hrvatskom narodnom kazalištu Osijek. U više od pola stoljeća umjetničkog rada postaje aktivan i neizostavan sudionik osječke, slavonske i hrvatske likovne scene. Nismo nikada bili zarobljenici programa. Mi nismo slikali programe, nego slike. I to je, zbog toga možda i to naše prijateljstvo je tako dugo i dobro trajalo. Upravo s brodskim akademskim slikarem Predragom Golom Đanka dijeli zajednička poveznica, to je Osijek. Isto tako obojica su vrlo aktivni sudionici kulturnog života, svatko u svom gradu, pa upravo u svakodnevnoj vrevi i aktualnim događanjima nastaju i likovni radovi. Moje su slike na brzinu naslikane, to su skice, to su zabilješke ljudi, događaje i susjeta, prirode, ono što došli, dakle to je prenešeno, to je život, to je život. Na izložbi u galeriji Gol predstavljen je bogat autorov opus. Zastupljeni su radovi nastali od 62. do danas u tehnikama od tuša, ulja na platnu, akvarela, akrila te različitih tematika. Svečanost otvorenja uz autora te voditelja galerije Tomislava Lukića porukom Božića uveličao je i otvorio pater Sebastian Golenić, a pjesmom popratile članice pjevačke skupine Adastra.